Lokalno Podravskog radija. 15. sati, dobar vam dan na početku Lokalnog Podravskog radija. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako je na području županije zabilježeno 7 novih slučaja zaraze koronavirusom, a trenutno je aktivno 39 slučaja bolesti COVID-19. Ozdravilo je 8 osoba, na bolničkom se liječenju nalazi 5 pacijenata, od čega je jedan na respiratoru. U općoj bolnici Koprivnica preminule su 2 osobe s pozitivitetom na koronavirus koje nisu bile cijepljene 1935. i 1949. godište i koje su u kliničkoj anamnezi imale i druge pridružene bolesti. Tijekom jučerašnjeg dana PCR i BAT testiranjem izuzeto je 60 uzoraka sa sumnjom na koronavirus. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije, bolest COVID-19 potvrđeno je kod ukupno 24.594 osobe. Danas je u društvenom domu u Virju održana konferencija Doprinos jedinica lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave demografskoj revitalizaciji Koprivničko-križevačke županije Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade s ciljem okupljanja predstavnika jedinica lokalne samouprave, stručnjaka iz područja demografije te predstavnika javnih i državnih tijela s naglaskom na razmjeni iskustava i primjera dobre prakse te predstavljanju mjera koje se provode na lokalnoj, regionalnoj i nacionalnoj razini, kao i problema i mogućih rješenja s kojima se općine, gradovi i županije susreću. Državna tajnica iz Središnjeg državnog ureda za demografiju i mlade Željka Josić osvrnula se na trenutnu demografsku sliku Koprivničko-križevačke županije u odnosu na ostatak Republike Hrvatske. Sam popis stanovnika 2021. one prve preliminarne podatke koje u ovom trenutku imamo, možemo reći da Koprivničko-križevačka županija izgubila je oko 12% svog stanovništva, što je otprilike gotovo polovica stanovnika Koprivnice. Naravno, jedan dio stanovnika smo gubili i u ovoj županiji negativnim prirodnim trendovima, a drugi dio je odlazio i u inozemstvo. Naravno da dio stanovnika koji je otišao, ali to je manji dio, negdje oko 1200-300 stanovnika se vratio, dok ih je u inozemstvo iz ove županije otišlo gotovo proračun je oko 4000 stanovnika. To nam sve govori da moramo doista puno raditi kako bi poboljšali ne samo demografsku sliku Koprivničko-križevačke županije, već i cijele Republike Hrvatske. No, s druge strane, možemo vidjeti da lokalne i regionalne jedinice, a regionalne jedinice u ovom slučaju i vaša županija, se doista trude kroz različite mjere kako bi na svojim lokalnim i regionalnim razinama poboljšali kvalitetu života u svojoj sredini. Rekla je Josić, te naglasila važnost suradnje lokalne, regionalne i nacionalne razine, jer se jedino na taj način sustavno može djelovati, a prostora za napredak uvijek ima i prema tome se ide brojnim potporama, poticajima i projektima. Zamjenik župana Koprivničko-križevačke županije Ratimir Ljubić osvrnuo se na investicijski ciklus po pitanju demografske slike u županiji. Da bi mlade obitelji ostale na području naše županije, prvenstveno treba im osigurati kvalitetan predškolski odgoj, dobro osnovnoškolsko obrazovanje, isto tako dostupno srednjoškolsko obrazovanje, ali i siguran posao. Ono čemu je nadležnost Koprivničko-križevačke županije, to je osnovno školstvo, evo jedan veliki investicijski ciklus u školama, to je gradnja 5 sportskih dvorana, isto tako priprema projektne dokumentacije za nadogradnju škola za jednosmjensku nastavu, a i izgradnja centara kompetentnosti u Koprivnici i u Đurđevcu. Ulaže se onoliko koliko se može. Isto tako županija priprema svu dokumentaciju da bi se javljala na sve moguće programe gdje bi mogli unaprijediti i kvalitetu obrazovanja, ali isto tako i materijalne uvjete u školama. Načelnik općine Virje Mirko Perok kao domaćin konferencije istaknuo je kako je prema posljednjem popisu stanovništva općina Virje izgubila blizu 18% stanovnika općine, što je ponajviše posljedica starenja domaćinstva. Ali evo, zadnjih 5-6 godina radimo kroz brojne mjere, demografske mjere, da bi se taj trend zaustavio. Ima i odlazaka u inozemstvo, ali prije svega starenje domaćinstva je glavni razlog. Mi se fokusiramo na dvije osnovne mjere. Jedna je mjera za djecu od rođenja pa do završetka školovanja i druga mjera je potpora mladim obiteljima kod rješavanja stambenog pitanja. Za ove dvije mjere svake godine odvojimo preko 4 milijuna kuna. Samo moram reći jedan podatak, da smo pre 6 godina napravili novi vrtić sa jednom sobom rezerve, a da ove godine idemo na dogradnju dvije sobe, da su potrebe takve da ćemo popuniti dvije nove sobe. Državni ured za demografiju i mlade, koji zadnjih godina daje i potporu za dječje vrtiće,
ali i ta sama suradnja. Pa evo, i ovo je prilika da se zahvalim što je i državni ured prepoznao općinu Virje, vjerojatno iz naših aktivnosti, i organizirao ovu konferenciju. Hvala im još jedan. Rekao je načelnik Perok. Stručna izlaganja na konferenciji održali su profesori Krešimir Ivanda i Ivan Čipin s Ekonomskog fakulteta u Zagrebu, te Borna Jurčević s Hrvatskog instituta za migracije i integracije. Iskustva i primjere dobre prakse prisutnima su predstavili zamjenica gradonačelnika grada Koprivnice Ksenija Ostriž, načelnici općine Gola Stjepan Milinković, općine Legrad Ivan Sabolić, općine Ferdinandovac Vjekoslav Maletić, općine Hlebine Božica Trnski i domaćin načelnik općine Virje Mirko Perok. Reportažu s održane konferencije poslušajte u emisiji Susjedne općine sutra u našem programu u 11 sati i 10 minuta. 20 učenika u pratnji jednog od roditelja došlo je prvi puta u osnovnu školu Đurđevac. U sportskoj dvorani učenicima i roditeljima obratio se doktor znanosti Anatolij Jakubovski, psihoterapeut, koji je pružio psihološku podršku novim učenicima iz Ukrajine. Pedagog škole Nikola Vuković pomoću prezentacije upoznao je učenike i roditelje s aktivnostima škole kao i sustavom školstva u Republici Hrvatskoj. Pomoć oko prijevoda i komunikacije s učenicima i roditeljima pruža Daniel Kovačević, koji je na raspolaganju i raseljenim osobama u hotelu. U iduća 3 dana učenici će zajedno s učiteljima volonterima raditi na upoznavanju škole te učenju osnova hrvatskog jezika. U četvrtak učenici idu na liječnički pregled kod školske liječnice, a od petka 1. travnja počinju nastavu u dodijeljenim razrednim odjelima. Članovi DVD-a Budrovac u prostorima dobrovoljnog vatrogasnog društva održali su redovnu izvještajnu skupštinu kojoj su uz redovne članove prisustvovali i gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči te predsjednik vatrogasne zajednice grada Đurđevca Alen Škudar. Skupštinu je otvorio predsjednik DVD-a Tihomir Stoprt te su podnesena izvješća o radu, financijsko izvješće i izvješće nadzornog odbora koja su jednoglasno usvojena. Donesen je i novi plan za ovu godinu, a uz redovito djelatnost namjera im je priključiti dom DVD-a na javnu vodovodnu mrežu, aktivno nastaviti raditi na uređenju prostora za potrebe vatrogasnog društva, te urediti pročelje i sanirati vlagu unutrašnjosti, proširivati suradnju s drugim vatrogasnim društvima, udrugama te lokalnim, županijskim i državnim institucijama u cilju ostvarivanja zajedničkih interesa i uzajamne pomoći. Iduće godine DVD Budrovac slavi 90 godina postojanja te će velik dio aktivnosti društva biti usmjeren obilježavanju ove velike obljetnice. Na skupštini su članovima društva za aktivno sudjelovanje i njihov doprinos društvu podijeljene vatrogasne spomenice. Spomenica za 50 godina članstva dodijeljena je Luki Baltiću, a za 40 godina Zdravku Markovu i Tihomiru Stoprdu, dok je na prijedlog zapovjednika Mateja Stoprda, a uz suglasnost Hrvatske vatrogasne zajednice, zvanje počasni viši časnik dodijeljeno Dragutinu Jozeku. Održan je sastanak projektnih partnera vezano za napredak projekta Two Rivers One Goal 2 u društvenom domu u Legradu. Projekt je započeo u rujnu 2020. godine, te je općina Legrad nabavila solarni čamac za turističke vožnje Murom i Dravom. Na sastanku je rečeno kako su svi projektni partneri u fazi završavanja projektnih zadataka, te u fazi priprema završnih projektnih aktivnosti. Općina Legrad planira postaviti informativne ploče u 7 pristaništa za čamac, jednu pametnu solarnu biciklističku točku, jedno odmaralište za bicikliste i knjižnice o turističkoj vožnji tijekom Dravom i Murom na 3 jezika, i to hrvatskom, engleskom i mađarskom. U planu je provesti još nekoliko tura brodom, te će obavijesti biti pravovremeno stavljene na stranicu općine. Jednim od projektnih zadataka općine Legrad izradit će se strategija razvoja turizma za naselja na području uz rijeke Dravu i Muru, te će se time otvoriti mogućnost daljnje suradnje i mogućih projekata na našem području. Ovaj projekt ima budžet od 888.876,76 €, a u sklopu je Interreg programa prekogranične suradnje Mađarska-Hrvatska od 2014. do 2020. godine. Učenici i učitelji osnovne škole Fran Koncelak Drnje 21. ožujka obilježavanjem globalnog eksperimenta pridružili su se brojnim školama diljem svijeta. Koristeći običan štap i metar za mjerenje u trenutku kad je sunce na prikladnom položaju, računali su opseg zemlje. Cilj eksperimenta je poticanje istraživačkog učenja. Zadnjih nekoliko godina stotine hrvatskih učitelja iz osnovnih i srednjih škola sudjeluju u ovom jednostavnom globalnom eksperimentu, provodeći mjerenje opsega zemlje i surađujući sa školama
školama diljem svijeta. Učenici petih razreda koji pohađaju dodatnu nastavu matematike zajedno s učiteljima Izabelom Zvonar Horvat i Lukom Tormom izmjerili su opseg zemlje pomoću štapa i sunčeve sjene. Mjerili su duljinu sjene štapa u solarno podnete prema izmjerenim podacima, nacrtali pravokutan trokut koristeći geogebru, dobivši kut upada sunčevih zraka. Iz izmjerenih podataka i udaljenosti do zemljišnog mjesta na ekvatoru, učiteljica Ksenija Varga izračunala da je opseg zemlje 40.518 km, što je 443 km više nego stvarni opseg. U dječjoj odgojnoj skupini Leptirići dječjeg vrtića Maslačak Đurđevac provedbom raznih aktivnosti mališani su razvijali ekološku svijest o važnosti razvrstavanja otpada. Njihove odgajateljice pročitale su ekoslikovnice, dvije kante za smeće, papir ili plastika, podražimo blago u otpadu i ti ga ruči reciklirati. A zanimljivim eko igrama za stolom Lino Eko Svijet razvrstaj otpad gdje je kora i Eko Memori naučili su međusobno surađivati. Izradili su i dvije kante za otpad, jednu za papir, a jednu za plastiku koje su postavili u svojoj sobi i u koje svakodnevno razvrstavaju te dvije vrste otpada. Izradili su zajednički edukativni plakat o razvrstavanju otpada i odredili što se sve baca u papir, plastiku, staklo, metal te bio otpad, a što ipak mora ići u miješani komunalni otpad. Kod vrtića su pogledali spremnike za otpad i odredili koji služe za šta, te pročitali eko poruke, a nakon čega su kod kuće sami crtali i osmislili svoje. Središnja agencija za financiranje i ugovaranje, Ured za kontrolu provedbe projekata, održao je online provedbenu edukaciju za korisnike bespovratnih sredstava iz operativnog programa konkurentnosti kohezija od 2014. do 2020. godine. Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice korisnik je ovog programa za provedbu projekta deinstitucionalizacijom do prava na neovisan život. Edukacija je obrađivala teme važne za provedbu projekta, financijskog izvještavanja te postupaka javne nabave. Edukaciji je prisustvovala voditeljica projekta Karmen Jaković. Prema izvješću Policijske uprave Koprivničko-Križevačke, jučer 28. ožujka u Kloštru Vojakovačkom u pogonu poduzeća izbio je požar unutar silosa za skladištenje piljevine. Prilikom usisa piljevine usisan je komadić metala te je došlo do tinjenja i zapaljenja. Požar su ugasili vatrogasci javne vatrogasne postrojbe Križevci, nije bilo ozlijeđenih osoba, a materijalna šteta bit će poznata po zaprimanju odštetnog zahtjeva. Policijski službenici dostavit će izvješće nadležnom državnom odvjetništvu. Nadalje, također jučer oko 15 sati u Đurđevcu na Trgu Svetog Jurija 43-godišnjak pod utjecajem alkohola od 0,88 promila u ugostiteljskom objektu vikao je i galamio te vrijeđao pogrdnim riječima 60-godišnjakinju. Muškarac je smješten u posebnu prostoriju policije do otriježnjenja i protiv njega će biti podnijet optužni prijedlog nadležnom prekršajnom sudu. Također jučer u Virju u Kolodvorskoj ulici 76-godišnji vozač upravljao je osobnim automobilom u smjeru Molva. Dolaskom do prijelaza ceste preko željezničke pruge s postavljenim uređajima za zatvaranje prometa i uređajima kojima se daju svjetlosni i zvučni znaci, došlo je do udara automobila u polubranik koji je bio spušten, a kojom prilikom je došlo do loma polubranika. Protiv vozača biti će pokrenut prekršajni postupak. Dodajmo i da je od 21. do 27. ožujka ove godine na području Policijske uprave Koprivničko-Križevačke proveden pojačan nadzor brzine kretanja. Sankcionirano je ukupno 703 prekršaja, od čega 403 prekršaja vezana uz brzinu kretanja vozila. Najveća izmjerena brzina kretanja zabilježena je 24. ožujka u 9:13 u naselju Ferdinandovac u ulici Petra Preradovića, kada je vozač upravljao osobnim automobilom krećući se brzinom od 164 km na sat, iako je brzina kretanja vozila ograničena na 50 km na sat. Kultura. U Domu kulture u Đurđevcu održana je 19. županijska smotra kazališnih amatera Koprivničko-Križevačke županije u organizaciji zajednice kulturno-umjetničkih udruga Koprivničko-Križevačke županije i Gradskog kazališta Đurđevac. Pobjedu je odnijela predstava domaćina Gradskog kazališta Đurđevac, Župljani u potrebi. S naše strane naravno su veseli dojmovi, zato jer smo ovogodišnji pobjednici, ekipa koja će predstavljati našu županiju na državnom festivalu. Teško je govoriti o dojmovi,
dojmovima, ali sigurno da su pozitivno ozračje i odlični dojmovi nakon svega, jer ovo je nekak nagrada za ono sve što se radilo nazad nekoliko par mjeseci, probe koje smo sate, koje sve sate koje smo proveli skupa, ovo je znači nagrada da glumci vide za kaj su tu bili, da im se to nekak i nekako priznanje za to na kraju krajeva, da se vidi da su radili neke sa smislom, a ne neke samo evo tak, da neke napravimo. Rekao je Matija Bažulić, predsjednik gradskog kazališta Đurđevac u emisiji Aktualnosti iz Županije u programu Podravskog radija. Ujedno je obilježen i Svjetski dan kazališta, a o održanoj smotri u emisiji je govorila Zrinka Roksandić, tajnica Županijske zajednice kulturno-umjetničkih udruga Koprivničko-križevačke županije. Općenito u članstvu je uključeno nekih možda 15 kazališnih udruga, odnosno samostalnih udruga ili udova koji u sklopu svojih sekcija imaju i kazališnu. A eto, ova korona donijela je to da se ove godine prijavili samo 3 udruge, jer neki nisu bili u mogućnosti, pa nažalost nisu mogli onda ni uvježbati, niti nastupiti. Ali eto, znalo je biti po 10-15 predstava, tako da onako kazališna scena je uvijek bila u našoj županiji dobra. Ali eto, nadamo se da će iduće godine to se nešto malo poboljšati i da će biti više udruga koje budu sudjelovale. Ali ove 4 predstave koje su bile su zaista sjajne. I ova đurđevačka publika koja je sudjelovala i koja je gledala te predstave, da je zaista uživala. Na zadnje 2 predstave su čak i došli naši prijatelji iz Ukrajine, izbjeglice koje su u hotelu smješteni, pa oni su svi zajedno došli, što je bilo zaista onak emotivno, jako emotivno. Sad jesu oni razumjeli te predstave ili nisu, ali bili su dio toga, pogledali su i mislim to je zaista bilo onak upečatljivo i lijepo. Zaključila je Roksandić. Emisiju poslušajte i pogledajte na YouTube kanalu Podravskog radija. Vrijeme. Danas do kraja dana djelomice na jugu i istoku Hrvatske pretežno sunčano, prema večeri na širem riječkom području i Gorskom kotaru uz porast na oblake lokalno može pasti malo kiše. Najviša temperatura uglavnom između 16 i 20 celzijevih stupnjeva. Sutra nas očekuje pretežno oblačno i razmjerno vjetrovito vrijeme uz sve češću kišu. Kiše će najprije biti na Jadranu i predjelima uz njega, a od sredine dana mjestimice i u središnjim i istočnim krajevima. Navečer i u noći na četvrtak na Jadranu lokalno moguća i obilnija oborina. Puhaće umjereni jak jugozapadni vjetar, najniža jutarnja temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna od 13 do 18 celzijevih stupnjeva, a Đurđevac i okolica trenutno mjere 21. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.